Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje emisija Zdravi bili. Sa mnom u studiju je doktorica Vikica Krolo, zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore. Doktorice Krolo, dobro večer, dobrodošli. Dobar dan, kako ste? Dobro, hvala. Kako ste nam vi? Evo, cijepljena, preboljela COVID i mislim da sam sigurna. Znači, duplo zaštićena. Duplo zaštićena. Može se tako reći. Nažalost, broj zaraženih raste, poglavito raste u Splitsko-dalmatinskoj županiji. Sad se neki već pomalo i zafrkavaju i spominju dalmatinski soj. Imate li vi više pacijenata? Pa blagi porast zaraženih ponovno vidimo da postoji u ambulanti, ali ne tako veliki kao što je bio u 11. i 12. mjesecu. Znači, nadam se da će ipak veći broj preboljeli, kao što sam rekla da sam i sama preboljela, ili oni koji su se cijepili, ipak taj broj da neće drastično porasti. Nažalost, napunili smo godinu dana od pandemije korone. Tada nismo znali ništa. Znamo li sad nešto više? Pa sad sigurno znamo puno više. Ali međutim, kako prvo smo se učili o samoj bolesti, o tome da li je ona slična gripi ili je drugačija, pa smo otkrili da je drugačija. Puno smrtonosnija i puno zaraznija nego gripa. Zatim smo se dugo vremena borili kako to liječiti, s kojim lijekovima, dakle i to je trebalo naučiti, a sada smo jedva čekali zapravo da se proizvede i cjepivo, jer je to ipak virusna bolest koja se uglavnom spriječava cijepljenjem. Spomenuli ste gripu, gotovo da više nitko o njoj ne priča. Jeste li proveli cijepljenje protiv gripe? Jesu li ljudi bili zainteresirani uopće? Jesu, ljudi su bili zainteresirani za gripu. Mi smo to u 11. i 12. mjesecu uglavnom procijepili većinu zainteresiranih ljudi. Normalno, kad je došla korona, tad je pao interes za gripu i sad se svi samo bojimo korone. Znači, bilo je dovoljno cijepiva protiv gripe? Za gripu je bilo dovoljno cijepiva, za onaj broj ljudi koliko je bilo zainteresirano. Znači, negdje naručeno je oko 600-700 tisuća cijepiva, čak mislim da je i ostalo. Osim što sad svi pričaju o otvaranju kafića koji su otvoreni i povećanom broju zaraženih, svi pričaju o tome da nema dovoljno cijepiva. Je li to točna informacija? Pa, s obzirom da je zainteresiranost za cijepljenje jako porasla i da mi pričamo o tome da bismo suzbili uopće ovu pandemiju, znači svjetsku epidemiju, da se treba cijepiti jako veliki broj ljudi, znači negdje 70-80%, pa i više ako je moguće, onda svakako na tako veliki broj ljudi ove farmaceutske kuće koje su zapravo izmislile, odnosno proizvele ova cijepiva, takvom brzinom kolika je zainteresiranost ne mogu proizvesti očito toliki broj cijepiva. Tako da su samo neke države uspjele veći dio ljudi svojih cijepiti, kao što je Izrael, Amerika i Velika Britanija, a mi svi ostali u Evropskoj uniji, pa čak i ove druge van evropske zemlje, zapravo nismo procijepili još uvijek dovoljni broj stanovništva. U Hrvatskoj vam je to kod nas tek na razine od 5% stanovništva. Koliko ste vi kao obiteljska liječnica, ako smijete otkriti taj podatak, dobili doza cijepiva? Zašto ne? Zapravo, mi cijepimo sa onolikom dozom koliko dođe u našu županiju. Jedan dio cijepljenja se provodi u Spaladium Areni, jedan dio u Zavodu za javno zdravstvo, a nešto i po ordinacijama obiteljske medicine. Ja mogu reći da recimo od nekih možda 400 pacijenata koji su mi se zapisali da bi se željeli cijepiti, za sada ja sam cijepila možda i poslala na cijepljenje u Arenu da zapravo negdje 140 ljudi. Znači, nije veliki broj, ima puno više zainteresiranih i problem nije u organizaciji sada više cijepljenja. Mi smo se organizirali, dakle, čekamo jednostavno samo cijepivo, da cijepimo u što većem broju ljude koji su stvarno zainteresirani, jer je cijepljenje na kraju krajeva ipak dobrovoljno. Znači, ovo sa Spaladium Arenom je jako dobro, vi više niste prebukirani. Tako je, da. Zapravo Spaladium Arena ili bilo kakav veći punkt za cijepljenje je inače bio predviđen za situaciju kad nam dođe veći broj cijepiva. Normalno da nema potrebe da se tako velike dvorane otvaraju ako vi imate 10 ljudi dnevno koje možete cijepiti. To se moglo onda obaviti i po ordinacijama ili u zavodu samome. Međutim, očekujemo normalno taj veći broj. U Spaladium Areni smo iz početka, to je sad već možda neka dva tjedna, organizirali čak jutarnju i popodnevnu smjenu, ali kako nema cijepiva trenutno, u zadnji par dana imamo samo jutarnju smjenu gdje rade tri tima i oni ono što imamo cijepiva itekako mogu to odraditi u jutarnjoj smjeni. Ako dođe veći broj cijepiva, ponovno ćemo raditi i jutro i popodne. I mislim da je to jako dobro organizirano. Kažem, organizacija je uspješna, samo nam nedostaje cijepivo.
Od ovih 140 pacijenata koji su primili, je li netko uspio primiti drugu dozu? Je li uopće treba ta druga doza? Ne znam koliko svi možemo vjerovati, čas treba, čas ne treba, čas dakle, je dovoljno. Dakle, mi tek ispitujemo zapravo ko možda ne treba tu drugu dozu. Ovo sad što zadnje slušate od profesorice Markotić i od ministra Beroša, dakle o tim istraživanjima, to su sad tek nove stvari koje još zapravo nisu postale službene. Dakle, sad se već na jednom manjem uzorku koje je ispitivala profesorica Markotić u klinici za zarazne bolesti u Zagrebu vidi da ljudi koji su preboljeli koronu i koji su jednu dozu cjepiva dobili, da im druga doza zapravo ne povećava previše imunitet. A s obzirom na ovo što pričamo o nestašici cjepiva, zapravo je to značajan podatak da možda ljudi koji su znači i imali koronu i cijepili se jednom dozom, ne trebaju žuriti za drugu dozu. Ta druga doza može se onda dati možda i za 2-3 mjeseca kad mislimo da će stvarno situacija sa cijepljenjem zapravo biti bolja, da će cjepiva biti više, a nama je jako važno zapravo da se ljudi bar cijepe sa prvom dozom cjepiva. Kad pitate u prvom krugu cijepljenja, mi smo zapravo trebali cijepiti zdravstvene djelatnike da ne bi oni se razbolili i na kraju krajeva ne bi zapravo svojim pacijentima širili bolest i osobe koje rade i koji su korisnici staračkih domova i domova za recimo centra socijalne skrbi i tako dalje. Ti su znači pacijenti, odnosno te su osobe, uglavnom cijepljene i onom drugom dozom, dakle to je možda negdje pola od onog stanovništva koje smo mi cijepili. Većina znači zdravstvenih djelatnika i korisnika domova umirovljenika su cijepljeni sa dvije doze. Ostali u drugoj grupi koje smo počeli možda prije mjesec dana, to su stariji od 65 godina i kronični bolesnici. Za sada je većina zapravo primila samo prvu dozu cijepiva, druga ih zapravo slijedi za mjesec, dva kako nam cijepivo bude dolazilo. A što je sa kroničnim bolesnicima? Rekli ste mi da vam se oko 400 ljudi javilo. Vi vršite odabir. Vrlo je teško, pretpostavljam. Pa teško je ako imate mali broj cjepiva. Međutim, čim vidite da dolazi veći broj, zapravo to se ipak je olakšalo. Znači, možete izabrati od tih 400, normalno možda 100 ili više koliko sad već smo uspjeli procijepiti, ljudi koji su stariji i imaju teže kronične bolesti. Oni rekli bi najkritičniji. Najkritičniji. Spomenuli ste tu dob, odnosno granicu od 65 godina. Je li vam se uopće javljaju mlađi ljudi? Je li oni traže cijepljenje? Javljaju se i itekako su zainteresirani. Znači sad je zapravo ta kampanja u promociji cijepljenja očito uspjela, jer ljudi vide da i ovi koji rade, koji dolaze u dodir sa puno ljudi drugih, da bi zadržali zapravo sva radna mjesta, da je dobro da su i cijepljeni. Znači, već imamo i zahtjeve normalno od grupa, na primjer ljudi koji rade u policiji, u školstvu, koji moraju doći u dodir sa više ljudi, dakle pomorci također, jeli? Oni zapravo se žele cijepiti i oni su ti koji za sada još nemaju prioritet, opet kažem, samo zato što nema dovoljno cijepiva, inače nam je interes da se zapravo svatko ko želi, bi on mlađi ili stariji, ipak cijepi. Prvenstveno smo nekako turistička županija, turistička destinacija. Što je sa turističkim djelatnicima? Jeste li primijetili njihovo zanimanje? Da, ljudi, kažem vam, i mlađi, samo nisu evo došli još u tu situaciju. Moramo čekati, kažem, veće pošiljke cijepiva, ali svakako su svi zainteresirani koji su sad vidjeli da ako se cijepe, sigurni su i za svoja radna mjesta i za svoje zdravlje. Strahovito puno se priča o svim vrstama cijepiva. Bombardiraju nas sa informacijama, kinesko, rusko, AstraZeneca, Moderno, Pfizer i to. Ima li pacijenata koji traže određeno cijepivo? Pa da, mi uglavnom smo zapravo registrirali u Hrvatskoj cijepiva koja je registrirala i Evropska unija. Znači, mi smo dio Evrope i ono što je kod nas registrirano i prošlo je sva ta regulatorna tijela i Hrvatska i Evropska, možemo reći da su cijepiva zapravo jako sigurna. Ova kinesko i rusko za sad još nije prošlo, tako da o njima ne bi ni govorila. Ova koja mi imamo sada su znači sigurna i s obzirom na to šta se u medijima o kojem cijepivu priča, sigurno da pacijenti koji su inače, eto, imaju pravo normalno da znaju sve o cjepivima, pitaju se s kojim će se cjepivom cijepiti i neki insistiraju na određenom cjepivu. Ako je moguće ih
znači da im damo upravo ono što oni žele, to napravimo, ali ako nije moguće, ili će primiti ono drugo koje nam je dostupno, ili će čekati onda na redu. I da neće primiti. Ali mislim da je bolje da se cijepe svakako sa bilo kojim cjepivom nego da čekaju. Spomenuli smo kronične bolesnike, onkološke, starije od 65 godina. Puno ljudi ima alergije razno razne. Što je s njima? Smiju li se oni cijepiti? Imate takvih upita? Da, svakako. Znači, ljudi pitaju i mi smo to sve dobro proučili. Dakle, ono što se nalazi u tom cjepivu, dakle, u samoj ampulici, pitamo ljude na što su alergični. Međutim, u tim cjepivima se ne nalazi ono na što su naši ljudi uglavnom alergični, to su razni antibiotici ili možda pelud ili dio nekakve hrane. Znači, u svakom slučaju, oni koji su alergični klasično na te zapravo alergene, mogu se cijepiti sa svim ovim cjepivima jer to ova cjepiva ne sadržavaju. Jedini je oprez kod ljudi koji inače reagiraju na bilo kakav lijek ili antibiotike sa jakom anafilaktičkom reakcijom, to je jedna jaka alergijska reakcija. Takve ljude zapravo bi sa oprezom ne cijepimo, nego ćemo to organizirati vjerojatno u bolnici, znači to je mali broj ljudi, uz anesteziologe, dakle tamo gdje smo sigurni da ako im se dogodi anafilaktička reakcija, da budu odmah zbrinuti. Svi pričamo o koronavirusu, o post-covid simptomima, a čini mi se kao da smo zaboravili druge kronične opasne bolesti. Kakva su vaša iskustva ovih proteklih 12 mjeseci? Je li ljudi uopće idu na preglede? Puno puta sam čula, ajme, ko će sad ići u bolnicu, tamo je COVID. Da, to je istina. Posebno na početku epidemije je bio veliki strah među ljudima i nisu dolazili na redovne preglede, izbjegavali su i ono na što su već bili naručeni. Međutim, kako ovo sad već traje godinu dana, malo se pomalo ljudi vraćaju jer shvaćaju da ipak moraju brinuti o svom zdravlju jer druge bolesti nisu nestale, tako da se taj broj vraća. Sigurno je da smo jedno vrijeme zanemarili taj preventivni dio, ali nadam se da nećemo imati velike posljedice zbog toga i normalno pozivam pacijente da se što prije jave, da obave sve te i preventivne preglede i ono što inače su trebali raditi i kod svojih liječnika i u bolnicu. Kako ide sa takozvanim e-naručivanjem? Pa ono za sada još, ako pitate u našoj županiji, dakle sa našim KBC-om Split, još uvijek djelomično, znači nešto možemo naručivati, dakle nije, ide to malim koracima naprijed, ali još nismo dovoljno zadovoljni, to treba biti potpuno zapravo elektronski moguće naručiti pacijente na određene pretrage. Kolege u bolnicama i osoblje koje radi na šalterima treba također pacijenta, kad je već obavio neki pregled, odmah automatski tamo mu dati termin za kontrolu ili za neku pretragu koju je tražio bolnički doktor, a ne vraćati ih nama u obiteljsku da mi to radimo, jer mi zapravo još uvijek imamo ograničenu mogućnost naručivanja pacijenata na razne preglede. Imate strahovito puno pacijenata i strahovito puno posla i znam da se susrećete sa velikom papirologijom. Što vam je najveći problem sada u ovim mjesecima korone? Pa gledajte, prijašnja papirologija nije nestala. Znači, međutim, dosta toga je kompjuterizirano, ali sad imamo nove zahtjeve. Trebate naručivati pacijente, to je isto jedna vrsta na koronu, pa na testiranje na COVID. Pa onda trebate ih naručivati sada na cijepljenje u arenu, pa ih onda sve to treba zvati i dogovarati. Znači, zapravo nam se nama u obiteljskoj medicini taj administrativni dio još više povećao zbog ove epidemije. Ljudi manje dolaze, šalju nam i nalaze na razne načine, elektronski ili na WhatsApp ili na mail i tako. Onda i to morate proučavati, njima na taj način odgovarati. Tako da nekako smo izgubili onaj kontakt sa pacijentom lice u lice, što bi zapravo bilo najbolje. Nemate jednostavno ni vremena i zbog same epidemije je taj broj koji vam dolazi u ordinaciju ograničen i zapravo smo se stvarno pretvorili puno u elektronske doktore. Koliko se možete uopće posvetiti pacijentima? Znači, mi pacijente, i kad vam dođu? Da, kad mi pacijente naručujemo, znači sve je stvar organizacije. Sigurno je da nedostaje vremena, nedostaje i zdravstvenih djelatnika, zahtjevi su zapravo za zdravstvenim uslugama od strane građana sve veće. Mi zapravo stvarno imamo previše posla,
a sve manje je zapravo doktora i u bolnicama i u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. U primarnoj zdravstvenoj zaštiti osobito. Pričali smo već o tom nedostatku liječnika. Doktori idu u mirovine, manji broj njih ima koji će nas zapravo preuzeti te ordinacije, tako da i pacijenti osjećaju da je sve teže doći i do liječnika i u obiteljskoj medicini, kao što je to bilo uvijek teže malo doći i do liječnika u bolnicama. Da, vi ste potpredsjednica Hrvatske liječničke komore, vi ste i predsjednica KOHOM-a, puno puta ste ukazivali na potrebu dodjele specijalizacije obiteljske medicine. Je li se išto dogodilo u ovih zadnjih godinu dana? Nažalost, znam da se sad svi vade na koronu. Tako je. Znači, prije godinu dana je napravljen plan specijalizacija svih i ovih u primarnoj zdravstvenoj zaštiti u bolnicama koji je mora zapravo donijeti ministarstvo na 5 godina, znači od 20. do 25. godine, koji je onda poslan na vladu i u sabor. Sad je već prošla godina dana. Od tog plana od prije godinu dana, kad je predviđeno već tada da se oko 500 specijalizacija obiteljske medicine raspiše za cijelu Hrvatsku, mislim da od toga nema ništa. Na moj upit u ministarstvu, a kad će to biti, jer bolničke specijalizacije ipak nešto idu. Evo, prije 2 mjeseca je naš KBC raspisao 50 specijalizacija za svoje potrebe, dok za primarnu zdravstvenu zaštitu, odnosno za obiteljsku medicinu, pedijatriju, ginekologiju, uopće nema te specijalizacija. Znači, čekaju se nekakvi evropski fondovi da bi se te specijalizacije raspisale, ali ja mislim da nas zapravo život ne čeka i da mi debelo, debelo kasnimo za obnavljanjem kadra u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Mogu li saborski zastupnici, pada mi na pamet, nešto učiniti u tom smjeru? Može li se pokrenuti raspravu u Saboru? Pa ja mislim da su oni već o tome i raspravljali, da je bilo o tome. Međutim, to vam je uvijek ono oporbena stranka koja god da je, one uvijek postavljaju takva pitanja, ali kažem, kao što ste i sami rekli, sad imamo izliku epidemiju. Uvijek imamo nekakvu izliku. Nažalost, nažalost. Ali kažem, život teče dalje, doktori isto tako i idu stariji, idu u mirovine, a mi ne obnavljamo taj kadar u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. To se sad već osjeća, imate puno područja koje uopće nemaju liječnike svoje obiteljske i sve ih je zapravo manje, jer se jednostavno te specijalizacije ne raspisuju. U bolnicama se suočavaju i sa manjkom medicinskih sestara. Pretpostavljam i vi u primarnoj. Kako to rješavate? Pa je, teško je naći zamjenu ili neku sestru, ako vama baš vaša sestra ode u mirovinu, da vam dođe raditi. Kao što ste rekli, nedostaje i medicinskih sestara općenito. Znači, to će biti veliki problem. Pa to već je još problem. Malo. To već je problem. Naše sestre kad idu na svoj zasluženi godišnji odmor, znači, jedan od uvjeta je da nađu zamjenu, odnosno mi moramo pronaći zamjenu jer tim mora raditi liječnik i sestra, ne može sam doktor raditi. Tako da je veliki problem nama naći sada i zamjene za naše medicinske sestre kad idu na godišnji odmor. Zbog posljedica pandemije koronavirusa, u zadnje vrijeme se puno priča o tome da smo svi, nekako rekao jedan psihijatar neki dan, zgodno vanka škvare. Odnosno da će nam sve ovo utjecati na mentalno zdravlje. Sve više ljudi se žali na tjeskobu, strah, anksioznost. Javljaju li se vama pacijenti sa takvim problemima? Pa ovakva situacija kad vam se zapravo cijeli svijet i evo i Hrvatska zatvorila, kad smo bili u određenom strahu, normalno da je to povećalo strahove kod svih ljudi. Ne trebate biti posebno psihički ni labilni da imate osjećaj straha, da se ne smijete družiti, da vam svaki, dakle, negdje gdje ima puno ljudi, potencijalno se možete zaraziti. To mora izazvati kod ljudi strah. I sad kad vi to, znači, vi ste u stresu, jel? I sad kad to duže vrijeme trpite, moraju se osjetiti nekakve posljedice. Ljudi koji su inače skloni tako, znači, anksioznosti, napetosti, depresijama, to se povećava. Dakle, i sada to već osjećamo, a osjetit ćemo sigurno i s vremenom sve više, jer to će biti kao jedan posttraumatski sindrom. A to će biti kao nešto novo normalno, jel? Pa nažalost, mnogi upotrebljavaju taj izraz, ali kažu da uopće nije adekvatan. Ne, mi bismo se vratili na staro normalno, ako je moguće, ali očito da ne, svijet ide dalje, moramo se prilagođavati. Koji su vam najveći problemi posljednjih mjesec dana u poslu? Pa i dalje, dakle, ta korona.
Znači, COVID bolest nam je i dalje veliki problem. Kao što vidite, malo padne taj broj zaraženih, pa onda opet poraste. Pa onda to cijepljenje ljudi treba organizirati, treba zapravo čekati ko će doći, kad će cjepivo doći, gdje ćete pacijenta naručiti i tako. Veliki dio našeg posla trenutno još uvijek je vezan uz ovu epidemiju. Jedan generalni savjet, stalno ih primamo, čini se da se svi ne pridržavamo. Pa dakle, svakako, da bi zapravo ova epidemija što prije prošla, normalno da s njom ne možemo potpuno upravljati i virus se evo mijenja da bi on preživio, ali ljudi, pazite se, držite distancu u većim grupama, dakle gdje idete, tamo gdje i morate, držite zapravo zaštitnu masku, dezinfekcija ruku, a s druge strane nemojte činiti grupiranja nekakva gdje biste se mogli zaraziti, pa onda to proširi dalje i naravno prijavite se za cijepljenje, pa kad cjepiva bude da i to osiguramo. Doktorice Krolo, najljepše vam hvala na gostovanju. Lijepo. Poštovani gledatelji, nakon godina čekanja u splitskoj bolnici napokon je obavljena prva transplantacija matičnih stanica. Veliki je to uspjeh splitske, ali i hrvatske medicine, jer je ovo prvi put da je transplantacija napravljena izvan Zagreba. Naime, tamo se ovaj postupak provodi od 1983. godine, a u kliničkom bolničkom centru Split za njega se pripremaju punih 13 godina. Pogledajmo prilog. U cijelu ovu priču bio je uključen veliki tim splitske bolnice od hematologa, transfuziologa, mikrobiologa, medicinskih biokemičara, istaknuo je Dominik Lozić, voditelj Zavoda za hematologiju KBC-a Split. Važnost ovog postupka je nemjerljiva, uskoro bi trebao postati standard u splitskoj bolnici. Imamo bolesnike hematološke kod kojih je transplantacija krvotvornih matičnih stanica samo jedan dio liječenja. Znači, najprije se bolesnika klasičnom kemoterapijom uvede u fazu da mu je bolest pod kontrolom, znači smanji se njegova aktivnost bolesti. Zatim mu se posebnim aparatom uzima dio krvi u kojem se nalaze te krvotvorne matične stanice, a to su inače matične stanice iz kojih nastaju sve krvne stanice. Znači one se određenim lijekovima potiraju u krv da nam budu dostupne. Bolesnik se priključi na aparat koji sliči aparatu za hemodijalizu i tijekom nekoliko sati se iz krvi prikupi onaj dio krvi u kojem se te matične stanice nalaze. I kad prikupimo dovoljan broj, pacijenta pustimo kući, vratimo ga ponovno u bolnicu nakon 3-4 tjedna, damo mu jednu vrlo jaku kemoterapiju koja zapravo uništi sve one preostale zloćudne stanice, ali nažalost uništi i sve stanice u koštanoj srži. Znači, pacijent tada nema nikakvih svojih stanica i sljedećeg dana mu vratimo te njegove zamrznute stanice natrag, čekamo da se oporavi, što obično traje 2-3 tjedna. Evo, našoj pacijentici je danas 16. dan, dobro se oporavlja, nije još sasvim kako bismo htjeli, mislili smo da danas otpustiti, međutim sačekao ćemo još koji dan. Oporavlja se jako dobro i planiramo da ovaj postupak postane standard liječenja i u našoj bolnici kao što je to u Zagrebu i u svijetu. Nažalost, pacijenata za ovakvu vrstu transplantacije ima dovoljno, samo ih u Splitu ima 20-ak, pa se planira da će se provoditi 10 do 15 godišnje. Naime, transplantacija nikad nije prvo liječenje, ona dolazi nakon kemoterapije. Najprije ćemo liječiti bolesnika samo sa multiplim mielomom, to je jedna bolest koja je vrlo česta, bolest koštane srži. Kasnije ćemo preći na pacijente sa limfomima, nekima vrstama limfoma. Međutim, za sada ne bismo radili takozvanu alogeničnu, znači transplantaciju koja se daje od dobrovoljnog darivatelja, mada zato uvjeti su praktički isti. Međutim, praćenje komplikacija u tom posttransplantacijskom tijeku nije nam za sad još toliko dostupno, pa ćemo te pacijente prepustiti Zagrebu kao i do sada. Ovaj postupak se provodi u tri zagrebačke bolnice već 30 godina, dok se u splitskoj bolnici već 13 godina pripremaju za njegovo uvođenje. 2008. rodila se ta ideja u mandatu profesora Marasovića i uz veliku podršku profesora Borisa Labara, koji je jako, jako navijao da u Zagreb to bude i u Splitu. Silno smo se trudili, 2011. smo dobili dozvolu, nažalost rečeno iz tehničkih problema koji su se dugo rješavali, nismo mogli to raditi, ali nismo gubili vjeru ni nadu. Imali smo podršku KBC-a Zagreb, naših kolega s transfuzije i dolaskom ravnatelja pokojnog
Ive Jurića, koje mislim da trebamo svi posvetiti ovo, jer je to bila njegova ideja koju je podržao profesor Meštrović i koji je stalno nas gurao da to moramo napraviti. Mi smo se stalno svi trudili i to smo napravili. Sretni smo zato što možemo svim našim pacijentima omogućiti da ne moraju posebno sad ovo teško vrijeme ići u Zagreb, da mogu sami sebe, kad ih hematolozi izliječe, na one sve moguće načine da izbjegnu ovu situaciju, naprosto sami sebi pomoći. Doktor Anjer Lozić rekao, pripreme ga, a onda mi transfuziolozi nastupamo. Prva splitska transplantacija izvršena je na 62-godišnjoj pacijentici kojoj je bolest dijagnosticirana u kolovozu prošle godine. Prvi postupak je bio jedan vrlo ružni vikend, bolje da vam ne kažem nedjelja, 24. siječnja. Ono nebo na zemlju je htjelo i mi smo to radili. Trajalo je 15 sati, to vam nije malo vremena, to traje 15 sati. Sve se ponavlja još jedan ili još dva puta, svaki pacijent. Sve te stanice pohranimo, moramo kvalitetno posao napraviti. Lijek mora biti dobar da bi pacijentu omogućio da on nakon tog postupka, te transplantacije, bude poslije zdrav čovjek što duže vremena. Provođenje ovog postupka neizmjerno je važno i članovima splitske udruge Leukemije i limfomi. 2007. godine radi ostvarenja tog cilja, dakle te transplantacije, pazite koliko, 14 godina je od tada prošlo, prikupi se jednom humanitarnom akcijom negdje nešto manje od 2 miliona kuna. Ti iznosi su svi bili usmjereni radi postizanja tog cilja. Kupovali su se aparati, slali liječnici, medicinsko osoblje na edukacije, pokušali su se stvarati uvjeti. Međutim, nailazili smo, dakle, 14 godina na vrlo teške. Ponekad nam se činilo, ja govorim sa stajališta udruge, kao da radimo Sizifov posao. Transplantacija ili presađivanje krvotvornih matičnih stanica metoda je liječenja kojim je se bolesna koštana srž zamjenjuje zdravim krvotvornim matičnim stanicama koje potpuno preuzimaju ulogu stvaranja krvnih stanica. Prednost ove terapije je u tome što se brojnim hematološkim bolesnicima nakon kemoterapije bolest često vraća, a transplantirani duže žive bez bolesti. Dragi gledatelji, gledali ste još jednu emisiju Zdravi bili, a moja večerašnja gošća je bila doktorica Vikica Krolo, potpredsjednica Hrvatske liječničke komore. Hvala vam što ste nas pratili. Čuvajte se.